Dobar dan, dragi gledatelji, pratite emisiju Dalmacija moga oka. U današnjoj emisiji pogledajte reportažu o predavanju koje je organizirano u Muzeju grada Splita. Imali smo se priliku upoznati sa životom i radom svetog Jeronima, ali i bogatom crkvenom povješću Marijana. U drugom dijelu emisije ostajemo na Marijanu gdje smo posjetili Zoološki vrt i saznali mnogo toga o simbolu Dalmacije, magarcu. A za kraj vas vodimo na Vis gdje smo upoznali bogatu kazališnu povijest otoka Visa. U Muzeju grada Splita brojni su građani došli poslušati predavanje u Svetom Jeronimu. Ovaj svetac zaštitnik je Dalmacije, teologa, prevoditelja, knjižničara, učitelja i studenata. 30. rujna je dan kada se svake godine vjernici prisjećaju svog zaštitnika. Profesor doktor znanosti Don Josip Dukić upoznao nas je sa životom i radom Svetog Jeronima. Na poziv organizatora, odnosno na zamolbu gospodina Arsena Duplančića koji predstavlja sve te organizatore, ove hvale vrijedne manifestacije koja obuhvaća razna događanja, razne kulturne susrete. Jedno od tih je svakako i ovo predavanje o našem Dalmatincu, Svetom Jeri, Svetom Jeronimu. Koliko god se trudili o Svetom Jeri govoriti, koliko god se trudili proučavati Svetog Jeronima, uvijek ostajemo na neki način na površini, jer je on zaista jedan od rijetkih crkvenih otaca, crkvenih pisaca, koji je u svoje doba napisao nešto što se može doslovno mjeriti, što je teško doseći i u današnjim okolnostima sa ovim medijima s kojima raspolažemo. Ono po čemu je Sveti Jeronim na poseban način važan i vrijedan, na neko, ako ćemo to usporediti sa važnošću koju su Rimljani, koji su stvorili veliko carstvo, sagradili ceste kojima su povezivali sve te razne provincije, sve te gradove, sva ta mjesta, sva ta sela i zaseoke i napuštena i teško dostupna mjesta, da je Sveti Jere nakon tih cesta sagradio jednu veliku cestu prevevši Sveto pismo sa izvornih jezika, dakle sa aramejskog i sa grčkog jezika, na tadašnji latinski kojeg su svi u to doba razumjeli. I to Sveto pismo zvano Vulgata, dakle Sveto pismo koje je bilo dostupno svima, rašireno i kojeg su mogli čitati ljudi tog doba, koji su znali čitati i pisati, da je zapravo on na taj način udario temelje jednoj Europi koja je imala i zajednički jezik preko Svetog pisma. Sve ostalo što je u Svetog Jeronima važno uz njegovo ime, uz njegovu domovinu, odnosno grad u kojem je rođen, koji još uvijek je nama nepoznat i možda je na neki način i dobro da je nepoznat jer ga onda i dalje tražimo. Da nam je bio poznat, jednostavno bi ga možda zaboravili, otišao bi u zaborav. Ali to mjesto u kojem je rođen, njegovo putovanje preko Rima, školovanje, odlazak u Akvileju, nakon toga odlazak prema istoku, sve njegovo školovanje koje se, kad se poveže sa onom njegovim karakterom, njegovom naravi, njegovim doslovno jakim karakterom, možemo reći na kraju da je on uspio u borbi sa samim sobom, da je uspio toliko toga napisati, da je uspio to sveto pismo, svetopisamske tekstove i interiorizirati u svom životu i kasnije primijeniti u svoj život i na taj način je udario temelje i suvremenoj Europi. Osim ovog zanimljivog predavanja, u gradskoj vijećnici postavljena izložba koja prikazuje bogatu crkvenu povijest Marijana. Na Marijanu se nalaze brojni sakralni objekti, a više o njima rekao nam je Arsen Duplančić, voditelj knjižnice Arheološkog muzeja u Splitu. Na Marijanu je, znamo to iz povijesnih izbora, bilo puno više crkava nego što ih je danas. Danas ih je 9 i to u stvari 8 pod krovom i možemo reći u funkciji, a 9. crkva Svetog Benedikta na sjevernoj strani Marijana, u onom
poznato je u Vali, ona je istražena arheološki i prezentirana kao arheološki lokalitet. Ali ovo drugo imamo, znači, 8 crkava koja su svaka na svoj način zanimljiva iz različitih stoljeća. U njima su stoljeća ostavila svoj biljeg kroz umjetnost, kroz osobe koje su vezane uz njih. Tako da je to veoma zanimljivo kad vi šetate Marijanom, počevši od onih prekrasnih vidika na more i tako dalje, priroda, i onda se susrećete sa tom spomeničkom baštinom koja priča o povijesti grada na jedan svoj način, o duhovnosti. Ljudi su tražili zaštitu s nebesa, i eto, zato su i te crkvice i nebeski zaštitnici u njima. Djelatnici javne ustanove Park Šume Marijan uključeni su u ovaj veliki projekt. Ova izložba ima za cilj educirati građane o dragocjenoj baštini koju Marijan krije. Upravo ovaj zajednički projekt koji smo počeli prošle zime tijekom Noći muzeja, gdje je organizirana prva zajednička izložba pod nazivom Otkrivanje Marijana. I sada dalje nastavljamo sa tim projektom i otkrivamo Marijan građanima i one stvari koje o njemu manje znaju, a to su ovaj put Marijanske crkvice i kulturna baština koje Marijan u sebi nosi poprilično, a nije dovoljno poznata. Inače, djelujemo edukacijama i o zaštiti prirode i o zaštiti kulturne baštine, te zajedno sada upravo sa Muzejem Hrvatske arheoloških spomenika, Muzejem grada Splita i Arheološkim muzejem u Splitu pokušavamo ljudima što više približiti to bogatstvo koje imamo. A inače, odaziv na naše edukativne programe uglavnom nalazimo korisnike u školama, odgojno-obrazovnim ustanovama i predškolci do srednjih škola. Tako, postoji interes, ali naravno moglo bi uvijek i bolje. A ovo sada, ovaj projekt, čini mi se da je onako dosta odzvonio u Splitu, pa planiramo i dalje ga nastavljati. Sinoć je odaziv na otvorenje izložbe bio izvrstan. Čak imamo ideje i izaći iz Splita i možda malo u druge krajeve Hrvatske, otputovati s izložbom. Ovom izložbom i predavanjima želi se skrenuti pažnja na crkvenu baštinu Marijana koja seže od ranokršćanskog doba do 20. stoljeća. Zato je važna međuinstitucionalna suradnja jer pomaže da se taj cilj ostvari. Ustanove koje u svojim fondovima čuvaju bogatu i raznovrsnu dokumentaciju o Marijanu, poput Muzeja grada Splita, njihovom otvorenošću doprinose da javnost bude upoznata s ljepotom, raznolikošću i vrijednostima Marijana, te da ih još više cijeni. Predstaviti današnjeg sugovornika nije ni malo lagan zadatak. Bogat je životopis Hrvoja Cokarića. Studirao je agronomiju, bio je član u dramskom studiju ZKM-a, svestran je umjetnik koji se bavi glumom, performansima, režijom i glazbom. Također se bavio i organizacijom kulturnih programa unutar Splitskog doma mladih. Na samom početku razgovora Hrvoje Cokarić upoznao nas je s radom kulturno-umjetničke udruge Uzgon. Kulturno-umjetnička udruga Uzgon je zapravo udruga koja djeluje već 25 godina skoro. Udruga se prvenstveno bavi produkcijom suvremene umjetnosti sa naglaskom na glazbu, kazalište i nove medije. A zapravo zadnjih 3 godine smo fokusirani na, ili 4 čak, smo fokusirani na projekt koji se zove Tovar Europe, projekt u kojem zapravo skupa sa skupinom znanstvenika pokušavamo spasiti primorsko-dinarskog magarca od izumiranja na način da mu nađemo novu svrhu i opet ga repopulariziramo u njegovom nativnom mjestu življenja, što je zapravo u prvom redu Dalmacija i srednje dalmatinski otoci. Pa zapravo kad smo razmišljali zbog čega smo uopće krenuli u ovaj projekt, zapravo razmišljali smo o tome zbog čega magarac ili tovar nestaje iz ovih krajeva. I zapravo došli smo do zaključka da magarac nestaje zbog toga što je izgubio svoju primarnu funkciju. I ona ideja do koje smo zapravo došli je zapravo bila ta da ukoliko magarcu ne nađemo novu funkciju, da će on zauvijek iščeznuti iz ovih krajeva. U principu magarac ne samo da je nestao iz brojnih sela i otoka gdje je bio nekako uobičajena životinja, magarac je nestao i zapravo iz umjetničkih motiva. Više nemate ni slikara koji slikaju magarca, toliko više nemate niti pjesama koje slave magarca, niti kazališnih komada. Dakle, odlučili smo to na neki način promijeniti. Prva stvar sa kojom smo zapravo krenuli, koju smo konstruirali da bi umjetnicima omogućili ugodni rad sa magarcima, zapravo jest
prototip nečega što smo mi nazvali solarni samar. Solarni samar je zapravo klasičan samar za tovar na koji se stavljao teret koji je nosio magarac, ali u ovu našu verziju mi smo stavili set fotoosjetljive tkanine, baterija i zapravo USB priključaka, tako da multimedijalni umjetnici mogu samo uz pomoć magarca i sunčevog svjetla producirati svoja suvremena umjetnička djela. Nakon toga smo krenuli uz pomoć Zaklade Kultura Nova i Ministarstva kulture sa projektom umjetničkih rezidencija, gdje zapravo gostujući umjetnici dođu u Split, provedu 10 dana sa magarcem i produciraju svoja djela koje tematiziraju magarca na nekakav način. Paralelno s time, naravno cijeli projekt se odvija u suradnji sa Prirodoslovnim muzejom i Zoološkim vrtom u Splitu, smo krenuli i u te edukacijske pilot programe gdje zapravo mladima od vrtićke dobi do srednje škole omogućavamo kontakt sa magarcem i zapravo omogućavamo im da dobiju osnovna znanja o magarcu, kako prići magarcu, na koji se magarac način može iskoristiti, a da je etički naravno. I zapravo sada idemo svi zajedno u tom nekom pravcu da se ovdje ustanovi stalno nekakav edukacijski centar sa autohtonim dalmatinskim pasminama životinja, koji bi bio i otvoren za javnost i zapravo bi bio fokus na tim nekakvim i dalje edukativnim programima raznih profila. Ovih plemenitih životinja sve je manje na području gdje su nekoć bili gotovo jedina životinska snaga, primjerice na tlu Dalmacije pa i na području šireg Mediterana. Poznato je kako je magarca, plemenitu, poslušnu, izdržljivu, iznad svega pametnu životinju, svatko koristio koliko je god mogao. Kada gledamo povijesno, možemo detektirati dvije bitne stvari koje su ih istisnile iz našeg vidokruga. Prva stvar je svakako ta pojava motornih strojeva, dakle pojavom traktora i automobila magarac je sve više i više počeo gubiti svoju primarnu funkciju. A zapravo druga stvar, što je malo poznato, se dogodila nekom vrstom ukaza. Dakle, krajem 60-ih kada je na ovom području turizam počeo dobivati svoj zaista nekakav veliki zamah, donesena je odredba koja se zapravo počela primjenjivati u većini dalmatinskih mjesta, a to je ta da je zapravo navodno zbog toga što smete u turistima jednostavno zabranjeno stalno držanje magaraca u gradu i u selima. Dakle, vi za magaraca dakle, možete dobiti dozvolu da ga dovedete u grad ili u selo, neko turističko mjesto na nekakvo određeno vrijeme, ali u principu držanje magarca kao stalne životinje je od 60-ih pa na ovamo i dalje još uvijek zapravo zabranjeno. I to su zapravo stvari sa kojima je sve počelo, a onda zapravo kad životinja počne iščezavati iz pejzaža, počne iščezavati iz mozga ljudi. Osnovni cilj ove udruge, ovoj plemenitoj životinji, vratiti mjesto koje zaslužuje. Dalmatinski magarac je zaštitni znak cijele regije, pa ga je potrebno više pokazivati svijetu, posebice tijekom turističke sezone, i nikako ga toliko teretiti kao što su to činili naši preci. Naš osnovni cilj ovog projekta u konačnici jest zapravo repopularizacija magarca, dakle vraćanje magarca tamo gdje je doma, to je u sva manja mjesta u Dalmaciji i u Split i u Brač, Hvar, Šolta, Vis, dakle apsolutno sve mjesta gdje je bio prije da ga vratimo na ta mjesta, a samim time će se on početi vraćati u umjetničke motive, vjerujem i u obrazovni proces. Jesu li magarci tvrdoglave životinje kao što se to obično kaže? Pa zapravo to je jedan mit. Magarci su životinje koje imaju jaku osobnost. Svaki magarac je potpuno drugačiji. Ono što magarci ne vole, magarci zapravo mrze nasilje. Mrze kad se prema njima loše odnosite. Dakle, magarac, što ga više mlatite, on će biti ne tvrdoglavio, nego jednostavno neposlušni, jer ne pristaje na takav način interakcije. Ukoliko se prema magarcu odnosite kao prema prijatelju, kao prema bratu, kao nekome koji je jednako vrijedan vama, zapravo vi nikad kod magarca nećete vidjeti niti traga tvrdoglavosti, nego dobit ćete, zapravo magarac traži da je sve stvar kompromisa, dakle ne postoji naređenje, nego o svemu se može razgovarati, sve je stvar kompromisa i onda od njega zaista možete dobiti sve što zaželite. Koliko se li razlikuju od konja? Oni su kao, tu je nekako sličnost, ali ima dosta sličnosti, ali tu su naravno velike razlike. Magarci se u mnogome razliku zapravo od konja. U genskom smislu magarac je zapravo puno bliži zebri nego konju. Za razliku od konja, kao što sam rekao, s obzirom na svoju veličinu, magarac je puno, puno izdržljiviji i jači od konja, to je jedna stvar.
A druga stvar koja je bila jako bitna, pogotovo ovdje u ovom našem dalmatinskom bazenu, magarac ima nevjerojatno jaku memoriju i za razliku od konja, magarac naravno ukoliko dobro prema njemu postupate, magarac može funkcionirati potpuno samostalno. Tako da recimo manje poznata činjenica da su recimo iza Drugog svjetskog rata, primjer jedan, na Visu su dolazili takozvani junaci, ljudi iz Dalmatinske zagore koji su dolazili na Vis obrađivati zemlju jer je fajlo radne snage iza rata. I u principu ljudi koji su bili zemljoposlenici na Visu jednostavno nisu imali mogućnosti, jer naravno nije bila automobila, da svakog od junaka odvedu na komad zemlje koje bi trebali obrađivati i zapravo bi na magarca bi natovarali vodu i hranu i rekli bi čovjeku koji bi došao obrađivati zemlju samo slijedi magarca. I, dakle, magarac može samostalno otići i do polja i nazad. Jednostavno, ja, ukoliko prema njemu postupite na ispravan način, sposoban je samostalno, za razliku od konja, obavljati veliki broj zadaća. I moram priznati da ima puno blažu narav nego većina konja. Opet kažem, ukoliko se prema njemu ispravno odnosi. Magarci imaju šarolik način prehrane, hrane se voćem, povrćem i drugim poslasticama i pritom nisu posebno izbirljivi. Magarci u principu ono što voli jest, ok, kao i svaki kopitari, naravno osnovna ishrana su biljke, odnosno u našem slučaju sjeno i slama, ali naravno vole, recimo možemo reći da vole sve što vole mala djeca, dakle vole sve vrste slatkog voća i naravno koliko je moguće užicati kakav keks ili komad čokolade, to niko od njih neće odbit. No, sa druge strane, jako su skromni, recimo stari kruh je opet neka poslastica sa kojom su oni potpuno zadovoljni. Tako da u principu jako nezahtjevna životinja, možete od nje dobiti zapravo šta god uz jako, jako male nagrade. Uvjerili smo se i kako su magarci iznimno druželjubive životinje. U društvu razigranih i radoznalih životinja društvo im je pravila i koza ljubica. Magarci su izrazito socijalna bića. Dakle, magarac zabilježeni su u prošlosti u kronikama brojni zapravo zapisi kako magarac umre od tuge ukoliko je predugo sam. Dakle, magarac treba biti ili sa čovjekom ili sa nekim drugim setom životinja. Tako recimo, magarci se jako dobro slažu u pravilu sa kozama. Ono što magarci po svojoj nekoj samom poslanju ne vole, zapravo magarci ne vole kanine, ne vole životinje iz obitelji pasa, jer su oni nekako prirodni neprijatelji. Premda magarac ukoliko odraste sa psom, u pravilu postanu također najbolji prijatelji. Dakle, osim nekih tih životinja iz porodice pasa, magarci nemaju problema sa nijednom drugom životinjom, dapače, mogu biti jako dobri prijatelji i traže sinergiju sa drugim životinjama. U basnama i bajkama magarac je tvrdoglava, često i glupa životinja. Tu je podrijetlo i danas korištene riječi magarac u pogrdnom smislu. U alegoriji o magarcu, magarac ugiba od gladi jer se ispred dva jednako dobra stoga sjena ne može odlučiti iz kojeg bi jeo. Naš nas je sugovornik uvjerio suprotno. Magarac ako ih dva pasta sjena će, kao što se sokol baca na maloga miša, on će odarvati jedan od ta dva plasta i momentalno će ga početi jesti i brstiti. U kolektivnoj svijesti čovjeka mnogo je detalja koje moramo mijenjati u vezi s ovom plemenitom životinjom. Zablude i predrasude okarakterizirale su magarca kao tvrdoglavu životinju. Te i još brojne druge neutemeljene mane ova životinja ne posjeduje, a entuzijasti poput našeg sugovornika se trude da nam to i dokažu. Gledajući dakle tu stvar naše tradicije, magarac je zaista neodjeljiv dio dalmatinske tradicije. Jednostavno, jako je bitno da generacije koje dolaze spoznaju bitnost magarca i zbog čega izgledaju ove ulice naše koje izgledaju. Dakle, mi imamo primjer da je u Splitu je većina ulica u Velom Varošu i u Radunici su zapravo dizajnirane prema magarcu. Takva je situacija i u drugim malim dalmatinskim mjestima. Tako da u principu, evo, baš ovim putem bi onda i ponovio taj poziv još jedan put. Dakle, mi smo otvorili ovaj centar iza posjete i potičemo da se što više škola i vrtića uključi u naše i obitelji, u naše volonterske aktivnosti koje imamo, što znači da ljudi mogu doći ovdje, da mogu naučiti nešto o domaćim životinjama, da mogu odabrati jednu svoju životinju, početi raditi sa njom, sa vremenom kad dobiju povjerenje sa životinjom mogu izlaziti u šumu sa njom. Dakle, jednostavno želimo doći do toga da ljudima opet omogućimo taj direktan kontakt sa prirodom, jer mislimo da smo sami kao civilizacija postali dosta odvojeni od prirode, a to je stvar koju treba promijeniti. Sklad prirode i čovjeka vrlo je bitan. Čovjek živi u prirodi, okružen je njome, te je sam dio nje.
Usprkos tome, često se osobito u današnje vrijeme ne ponaša u skladu s time i gubi osobni kontakt s prirodom. Nekada je na tlu Hrvatske, kažu neki podaci, uzgojano više od 100.000 magaraca. Gotovo nije postojalo dalmatinsko selo bez desetak ili više magaraca, a danas ih u čitavoj zemlji nema više od nekoliko tisuća. Zahvaljujući entuzijazmu pojedinaca, sigurni smo da će ovaj broj samo rasti i da će se na taj način sačuvati vrsta koja je simbol naše Dalmacije. Ranko Marinković rođen je na Visu u Komiži 1913. godine. Bio je hrvatski književnik i akademik. Književnom opusu Ranka Marinkovića po vrijednosti pripada mjesto na vrhu hrvatske književnosti druge polovice 20. stoljeća. Višestruko nagrađivano amatersko kazalište koje djeluje od 1995. godine nosi ime po ovom slavnom Višaninu. Na čelu ove respektabilne ustanove od samog početka je njen osnivač Lenko Blažević, koji nas je upoznao s početcima rada kazališta. Krenulo je mojim odlaskom u mirovinu 1955. godine. Zapravo supruga, ja smo, ona išla dvije godine prije, ja sam 95. i odlučili smo se preseliti iz Splita na Vis. A budući da sam ja od 1951. u kazalištu, počeo sam u dječjem kazalištu Tito i Bornari, današnjem kazalištu mladih u Splitu. Generacija ta je već ih više od pola nema. I onda mojim dolaskom na Vis, pošto sam se bavio time dugo, dugo godina, bez kazališta nije išlo. I dođem na ideju da pokušam osnovati kazalište ovdje na Visu. Supruga isto tako odmah pristala na to, mislim pristala je. I onda sam još jedan prijatelj, kaže bi i ja, pa se našao još jedan i tako smo sa tri glumca i sa mnom 1995. godine krenuli sa kazalištem. Prva predstava je bila obrada Čehovljeve prosidbe i Čehovljevog ženitbe. Tako da smo to napravili kao prve predstave, e onda je krenulo sve kasnije sa ansambl predstavima, počele su sve druge, da ih ne nabranje. Za ovih 23 godine imamo 24 ili 25 predstava. Svake godine smo radili po novu predstavu. Dakle, meni je bilo čudno da, recimo, na ovoliko malo prostora, mislim malo, na mali broj stanovnika u ovom mjestu Visu, ima toliko zainteresiranih, odnosno i talentiranih ljudi. Čak i od djece pa do odraslih. Recimo, viška dica možete danas naći i pivaju, i plešu, i glume, i to je zanimljivo na ovoliko malo prostora. Ja? Tako da smo, napravili smo toga dosta. Sudjelovali smo na 13 festivala hrvatskih kazališnih amatera i osvojili 12 nagrada, šta glumci, šta predstave i tako. Ja? Gostovali smo u Sloveniji, gostovali smo u Švicarskoj, gostovali smo u Austriji i evo sada za mjesec dana 9. put u Pećuh u Mađarsku. Znači, ne bi vas niko pozivao toliko puta da niste, ajmo reći, nekakva kvaliteta. I to bi bilo ukratko sve ovo što smo napravili ovih 24 godine. Entuzijazam, volja i želja ovog umjetnika rezultirale je dobrim odazivom mladih ljudi koji su se s radošću priključili radu kazališta. Radili smo prošle godine, moj prijatelj glumac iz Splita, Ratko Glavina, mi je predložio da Svetog Juraja, to je ona mitska priča kako Sveti Juraj ubija zmaja, a pokojni Zlatko Bourek je to radio i kostime, i predstavu, i režiju, i sve. Kaže, ajmo napravi. Poklonio mi je i kostime, i scenografiju. I tu je, recimo, bilo dvoje mladih ljudi i jedan treći koji je profesor, inače nikad nije bio na pozornici. To je bilo, recimo, pogotovo ovo dvoje mladih ljudi. To je bilo zanevjerovat kako su oni to krenuli, kako su to oni prihvatili, kako su napravili uloge, da se razumimo. Na tome, šta ja znam? Kad vi dođete u Split pa idete u dramski studio kazališta mladih ili ne znam gdje, onda je to, ajmo reći, normalno. Jer šta je do 300.000 stanovnika, onda se tu skupi jedan broj tih mlađih i tako dalje. Ali ovdje na 1000 i nešto stanovnika, kad vidite koliko ih je recimo prodefiliralo kroz ovo kazalište, onda je to jedan lijepi broj, pogotovo te
dječje predstave, recimo ja nisam radio te dječje predstave, ali škola, što bi recimo za Lidrano pa školske prijedbe, u njihovom uzrastu, u njihovom okvirima, to je jako dobro. To je jako dobro. Tako da je to malo meni bilo iznenađenje, recimo, jedni na ovako malo svita, toliko toga ima. Ali eto, uspjeli smo nešto napraviti, uspjeli smo stvoriti to kazalište, koliko će ono trajati, kako će trajati. Na koncu konca ja imam i puno godina, pa sam malo izgubio i snage i malo pada elan i tako dalje, ali vidit ćemo. Veliki i najčešći problemi amaterskih kazališta, pa tako i ovoga, su raznovrsne djelatnosti za koje ne postoji poseban tim, već su prepušteni voditeljima. Ja sam režirao sve predstave. Osim jedne gdje sam bio asistent, a to je predstava Ranka Marinkovića, Prah. To mi je pomogao Kajo Aleksandar Cvjetković, ovaj glumac, koji inače ima kuću u Komiži, i onda sam ja to bio počeo raditi na intervenciju Jakše Fjamenga. I onda sam, što kaže, mi Splićani udrija u siku. Stalo mi je, nisam znao kako ću dalje. Pa sam pitao jedne, druge, treće, nisam mogao doći kraj. Onda sam dao njemu taj tekst i on ga je fino složio. I onda sam on, ja kažem, sad ili porežira, jer sam ja morao odigrati tu naslovnu ulogu. I tako da sam ja sve to režirao. Što se tiče kostimografije, i tu sam, ja nemam koga, mi ne možemo platiti nikoga za ni kostimografiju, ni za scenografiju, nego sve sami smo radili. Bilo nas je, recimo, tu jedno vrijeme po 15-ak, a sad nas je nešto manje, ali kako bi koja ekipa došla, tako je svak radio sve. A kostime bi kupili robu, nešto bi uvijek novaca, bi grad nas nešto financirao koliko može, ali onda bi nešto para skupili, kupili bi nešto robe, pa bi dali sašit, to privatno platili bi manje jer ne plaćate od obrtnika. Scenografiju bi dali isto tako napraviti, imam prijatelja u kazalištu mladih koji mi je pomogao napravio, samo platiš materijali. Tako smo se krpili. A režiju ja ovih 23 godine, ni jednu jedinu lipu honorara ja nisam dobio za svoj rad ovdje. Niti sam tražio, da se razumno. Da sam tražio, vjerojatno je dobio, ali nisam tražio, tako da ja sam ovdje na muktaški. Bogato glumačko iskustvo koje Lenko Blažević stekao na početku svoje karijere od neprocjenjive je važnosti. U godinama koje su obilježile njegov rad, značajno mu je pomoglo u kreiranju brojnih predstava koje su uslijedile. Na samom početku sam se i ja učio. Ja nikad u životu nisam se bavio teatru. Ja sam glumio u Splitskom teatru, odnosno u kazalištu mladih. Odigrao sam oko 1000 predstava, oko 100 premijera. U Splitskom HNK sam 10 godina bio kao vanjski suradnik, radio sa najkvalitetnijim hrvatskim redateljima, kao što je bio pokojni Paro, Kunčević, Juančić, Perković i tako dalje, Vanča Kljaković. Tako da, inače, akademije nemam, ja nisam glumac ni po profesiji, ni redatelj, nego sam, eto tako, amater. I onda kad sam došao na Vis, trebalo se baviti režijom, trebalo je neko postaviti predstave. Ja to nisam znao. Onda sam samo te redatelje s kojima sam radio skidao kako je ko radio s profesionalcima, šta bi ja mogao primijeniti na amaterizam. I tako je počelo. I to je bilo teško, teško. Sad, recimo, zadnjih godina to već ide, ajmo reći, ne baš ko iz rukava, ali puno lakše nego u početku. Jer stvarno je bilo teško. Ja nisam znao kako ću. A morate znat više od ljudi kojima to prenosite. Doduše, niko od njih nikad nije glumio nešto na sceni nekako i tako dalje. Jel? I onda je bilo i meni lakše s onim svojim znanjem koje sam, ajmo reći, nešto imao. Bilo mi je lakše s njima nešto raditi i tako dalje. Pa su kasnije i oni stasali, pa su onda i oni došli do nekakvih saznanja kazališnih, pa onda se sudjeluje kad se sprema predstava i razgovara se malo i ja zadan, recimo što ja znam, objasnim koji ko lik igra, kakav lik, i onda puno puta se pušti, ako vidiš ko je malo bolji, talentiraniji, kao što je recimo gospođa tu i još jedan što su bili prije, onda njima pustiš da oni sami stvaraju taj lik. Nekoga moraš voditi kao, recimo, kadrirat, što vam prije kazao, a neko to sam prihvati i snalazi se na sceni. Tako da je danas to dosta, dosta lakše nego u početku. Poticajno je doznati iz prve ruke što je sve potrebno kako bi jedna predstava potakla emociju kod gledatelja. Umjetnost, a pogotovo kazalište, ako vam se to ne uvuče ispod kože, nemojte to raditi.
nemojte, mislim, svaki posao prilike takav, ali što se tiče umjetnosti kazališta, to nema šanse. Ako da ćete se vi to baviti nekako površno, sad ću ja malo to raditi. Ne, ne, to ili se radi ili se ne radi. Prebogato iskustvo ovog kazališnog djelatnika od neprocjenjive važnosti. Ovakav se entuzijazam rijetko viđa i vrijedno je poslušati mudre savjete. Lenko Blažević je cijeli svoj život posvetio kazalištu. Sve je podredio radu s glumcima kako bi život u ovoj maloj sredini dobio kazališnu publiku i predstave u kojima će generacije uživati. Ja imam jednu kako vam mislim, žao mi je, jednu zamjerku na ove naše škole. Sve naše predstave koje smo mi igrali, pa ajmo reći 99,9% su mogli gledati djeca od 7. 8. razreda, pa gimnazije i stručne škole. Nisu bili zainteresirani čak ni profesori ni nastavnici da bi sudjelovali u tim stvarima. Tako da bi je to malo žao, a što se tiče, na taj način se to može i učuvati. I da djeca to vide i da naslijede i da dođu, da recimo kad dođu određene godine, da eventualno, kad bi ja imao, ja da sam malo mlađi, onda bi možda eventualno možda se i osnovao i dramski studio za djecu, ali nemam ja to više, ja sam već puno godina, to bi trebao neko mlađi raditi, a na Visu momentalno nemate čovjeka koji bi možda se s time bavio. A kazališna kultura, to je nešto sasvim posebno. To ne može svak... Vi imate, recimo, djeca u školi ili nastavnici u školi, sa osnovnoj školi, pogotovo sa djecom nešto rade. Međutim, oni nisu educirani, niti znaju kako bi taj posao trebao raditi i onda u većini slučajeva djeci krivo prenose. Nisu oni krivi. Oni to imaju u programu, oni to moraju napraviti, jel? I onda se vataju tog posla i onda kad recimo da vam to dijete dođe kasnije kod vas u nekako kazalište, kod čovjeka koji zna nešto više o tome, onda ga je teško ispravljati više. Tako da bi bilo, šta ja znam, Vis je malo mjesto, dosta malo mjesto, iziskuje puno, trebalo bi puno toga truda, volja čovjeka koji bi se s tom djecom bavio, a Vis ima kulturu. Odavno, ja sam recimo osnovao kazalište nakon 40 godina nepostojanja kazališne grupe. Inače, postojala kazališna grupa na Visu i imali su dobrih predstava u ona jedna davna vremena. Recimo, glazba, imate limena ova Puhački orkestar je 170 godina star na Visu. Antone, Vis ima u nasljeđu neke kulture i glazbene i ove kazališne, tako, jer nisam ja, mojim dolaskom nije počelo kazalište. Samo je obnovilo se i nastavilo raditi nekim drugim stopama i tako dalje. Ali postojali i te bili su vrlo, vrlo kvalitetni u svoje vrijeme. Ali? Tako da imate vi, dok je bio profesor živ, glazbene večeri. Prije jedno desetak, 15, 20 godina vi ste imali koncerte, Viško ljeto, koncerte ozbiljne glazbe i to vrlo, vrlo kvalitetne. Recimo jedan zagrebački gudački kvartet kad vam dođe na jedan Vis i održi koncert, to je bilo besplatno, a u dole u Padovi ili ne znam gdje je 100 evra ulaznica za takav koncert. Ja? A ovdje su im, omogućili su im i besplatno. Tako da Vis ima tradiciju i kulturu, ima, ali to sad u današnje vrijeme to sve pomalo pada. A pada zbog toga što je sve se počelo materializirati i sve ide u drugi plan osim egzistencije, odnosno, ajmo reći što ja znam, pomalo se neka vrsta što ja znam čega, ne bih vam htio reći grubu riječ, ali sve se stavlja u drugi plan, turizam sad skače napred, onda 2-3 mjeseca se to sve materializira, a da bi se recimo u zimskim teškim danima i kad je ovdje stvarno ovako nije baš lipo, zima, kiša i tako dalje, onda se tek nešto ovako povremeno događa, odnosno priprema za ove druge dane. Ali to vam je tako na malo, malo mjesto. Otok, rekao je Ranko Marinković, tako blizu, a tako daleko. A to vam je Vis. No.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. U Parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Na drevnom lokalitetu, mjestu mitova i legendi. Otkrite Butik Hotel Vruja Resort. Veličanstveni dragulj na skrovitom rajskom žalu. Cokavsko-cakavski dijalekt koji je karakterističan za otok Vis posebno je zanimljiv i mogao bi biti izazov hrvatskoj dijalektologiji. Riječ je o vjerojatno najbolje sačuvanom cakavsko-cokavskom idiomu u Hrvatskoj. On danas ima svoje govornike i u najmlađoj populaciji stanovnika Visa i drugih mjesta na otoku. U najstarijim pisanim dokumentima Visa cakavštine nema jer ona postoji jedino u mediju usmene riječi. Primjer ovog dijalekta predstavila nam je Lina Blažević, koja nam izrecitirala svoju autorsku pjesmu pod nazivom Cugojte me. Noj boje se cuje kad se ništa ne cuje. Kad rici iz dubine izronjaju, noj veću forcu imaju. A kad vis progovori, poslušajte ca govori. Zoron, dokle svi spite, kad se joj sakreto u moju modru zarcalo pogledon, letrat za trepje, cili za predon. Izmišljaju se neki struh i pošteni srom, jer mi se ocini demod u prvo onica govoridu da su sudre bili, mada vaki lipoti nisu vidjeli. Onda se zajubjeno s mojim morem zagarlin, postanemo jedno. A mene čapo neko alegrija, ca se vako lip mogu svitu pokaziva, ca njih svoju tilo na uživonju mogu darivat. Ali do kulmina od te sreće dojde, ka se s mojom dicom nasamo nojden. Ka ih čutin nose, kako morsi do moje lipe zelene vlose. I kako dobrim ocu sve mi je povoji da fameji bude boji. Ne smeto mi. Kad mi umore tube mečete, kad mi po bardima radi cesti stinje primečete, a to ko cago pritarpi da bi moglo boje bit. Ali zolnju vrime se slabo čutin, ništa me stisko, upar si me pritisko. Cini mi se da će me ovim morbitudi od civilitudi ruvinat, da ćemo se profundat. Cuvojte me. Jer ako me se ucinite razboliti, ne mi jor godiš neće nos removit. Amo smo ju i vi jedna duša i jedno tilo. I kako bi to onda bilo doma in kolone kaltrine, a po meni šporke skaline. No u auto muščat i pedengat, a storu meni nakosti butat.
na sebe ricepe, lice od robi, nove moderni etikete, a meni povali macu, rozinove potiče i od najlona sakete. Ne grute mi neke kuće od kojih mi možu na ludi du. I ne mešte mi umore borke koje boju mora ne jubidu. Ne gulte mi biser od prilova. Ostavite mu namo ne store bore, neka po plocima od mortvih liju da naš oci za njima suze ne proliju. I još us ništo puno molim. Onu trovu ca ste po meni posodili kako drogu u žešte. Neka gori, neka do teme ja izgori. Manje će me boliti od ognja rane nego od materi crne mahrame. Ca ne vidite koja je to nesretnica, ca ne vidite koja je to laživica, no i privos na momi, onda on može ona ispije, dušu u tilo ubije, fa me je razbije. Ne volim klet, ma droga prokleta bila di go se nahodila. I na kraju vas priklinjen, nemojte me cijeli da prodat. Nemojte da mi se gospodor promini, a od vos moje dice sluge u cini. Svak ko hoće, more doć, more kako hoće ostat, ali vi moja dica tu kote u meni korijenje pušćat, jer bo samo iz vašega simena jo mogu cvast, da moremo idrit, da moremo pinit, da moremo forcat, da moremo ostat. Nadahnuta interpretacija gospođe Line Blažević širi dobru energiju i vedar duh. Ovo je najbolji poticaj mladima da sačuvaju jezik s ovog prostora koji ih čini tako posebnima. Mediteranski temperament, kultura života, suživot s prirodom, karakteristike su ljudi koji žive na našim otocima. Ovo su škrinje s blagom koje nosimo sa sobom kroz život i uz veliko poštovanje prenosimo i dalje svima koji žele uživati u ljepoti našeg jezika. Dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije Dalmacija moga oka. Gledajte nas ponovno za 2 tjedna, a do tada srdačan pozdrav i ostanite uz program Televizije Jadran.